Pogledajte brojeve, odlučite se za jedan broj ili za boju kartice, dajte mi jedan like, pretplatite se, komentirajte nove prijedloge da vidimo, možete pogledati za više osoba ako su vam vjerne naravno. Broj 4, samo kad je uz tebe. Broj 6, više nego ti, niste vjerni. Broj 8, ležeći. Dok je pred očima, niti uz vas, nego samo tako dugo dok ga vidite i dok ju vidite. Broj 2, varate gdje god stigne i može. Ostavite ga. Broj 9, iskreno ti je vjeran, vjerna.